pouco essa. Zavidi, ali sto posto. Znači da zavara, ali baš. I ne. Nije na 8 sam od 1, sad je 12.53. Sad u redu. Najmanje gdje
što smo učili. Ja ne, mi je... Ali mogu si zamisliti. Za kaj, za? Za bugarsku skupku. 96. To ono kad svi plježu, ne znam koliko i tako. Jer je to isto u toj, u toj... Sad će, samo mi treba da one idu na zlatni bod. I ići će na zlatni bod. Pa ja ne mogu vjerovati. Ljubi moji. Iz istog kluba, jedno su dali bodove i na kraju ovaj da oko me ne idemo zlatni. Halo. Halo. Dobila medalja u kategoriji junior 78 kila. Za treće mjesto Mateo Knezić i Dino Obradovac. Dino Obradovac. Za drugo mjesto Matija Ružić. Prvo mjesto Tim Katić. To već gotovo, ej.